čak imam isto jednu svoju priču gdje sam si izmislila. Odraz stvarnosti, realnosti. A govori o svemu ovome sad što se već ispričala, od odgoja pa do stvarnog stanja stvari kako se živi. Kako se živi u našem društvu. Godišnja djevojka trči, želi što prije stići na tramvaj. U ruci nosi ogroman komad pice, pice, pice. On je skoro ispao iz ruke, ali ona nekako uspjeva spasiti ga. Ali je zato ispao komad rastopljene mozzarele, mozzarele, mozzarele. Žurbi zaleti u jednog muškarca otprilike u 50-ih godina. On samo na koronu obrastao, drži flašu pive u ruci. Kako se ona zaletjela u njega, tako on zapravo posrće. On zapravo pada, pada, pada. U tom trenutku izlazi jedna lijepa žena s kocijenom krznenom kaputu i najnovijim čizmama marke Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent. Djevojka zasretna upojela je ficu, onako si obrisala sa rukavom od kaputa dobro usta, sva je sretna i baš u tom trenutku je došao je tramvaj.